A kakve vrste riječ? Pa radi se znači o američkoj vrsti, to je Harrisov jastreb, Da. koji kod nas u prirodi ne postoji. Uzima se isključivo iz uzgoja i u principu sve sokovarske ptice moraju biti iz uzgoja radi zaštite drugih ptica koje su nam u prirodi, znači kao soko, jastreb, kokošar i slično, da ne bi ljudi uzimali iz gnijezda direktno. A jeste prvi put ovdje u Budovcu? Ne, evo Lovački savez Bjelovarsko-bilogorske županije nas zapravo podržava slatkovare i već 3 godine dolazimo na otvorenje barem malo uveličat. Kako vam je to? Uvijek smo dobro primljeni, nema brige i ljudi se uvijek razvesele vidjeti nešto novo. Okay. Prije svega, dobar dan. Dobar dan. Poduzeće Jarun Ideja je znači, više od 10 godina na ovoj lokaciji na Bjelovarskom sajmu. Znači, tradicionalno nudimo domaću hranu, znači domaći odojak, janjetina, roštilj. Znači, lijepo radimo i uvijek dobro ugostimo sve naše goste. Znači, koliko ste rekli, 10 godina? Preko 10 godina smo na ovoj lokaciji. Jel vidite da li je više ljudi ili manje ljudi? A gledajte, sad je proljetni sajam je 4-dnevna manifestacija, tako da se to nešto drugačije presloži broj posjeta, ali dobro, posjeta je gotovo identično svake godine, ne? Ja, kako rođa sam sa imenima.